rata učinili sve kako bi ne samo obnovili Hrvatsku u tim prostorima koji su bili okupirani, nego kako bismo kroz brojne financijske poluge, brojne financijske instrumente, brojne potpore, subvencije državnog proračuna, život na tim prostorima učinili lakšim i jednostavnim i naše ljude vratili u te prostore. I tu je naše iskustvo, također može biti dragocjeno u Ukrajini. A da ne govorim, o tome je predsjednik vlade puno puta govorio, da je iskustvo Hrvatske u mirnoj reintegraciji Hrvatskog Podunavlja nešto što možemo također naznačiti, pokazati i ukazati na taj put kako je Hrvatska bez vojne akcije uspjela veliki dio svog područja mirno reintegrirati prostor Republike Hrvatske, staviti potpuni naš suverenitet ovdje zajedno sa potpredsjednicom vlade i njezinim suradnicima i dati naša saznanja, naša iskustva, naša znanja u tom procesu kako bi Ukrajina mogla u vremenu koju je pred njom obnoviti svoju imovinu, svoje zgrade, svoju infrastrukturu, svoje gospodarstvo. Na ovom forumu danas vidjeti nakon postavljanje prezentacije koju će nam ukrajinska strana predstaviti, vidjeti njihova razmišljanja. Ono što znamo, to je da je ovo treća već procjena štete koju je Ukrajina, koja je pogodila Ukrajinu i koja je Ukrajini pričinjena nakon ove i tijekom ove agresije. Tako da Ukrajina konstantno prati ta događanja, želi sa saznanjima, a te su štete više stotina milijuna eura i milijarda eura, prezentirati ih i onda jasno u ovisnosti o načinu i pristupanju i dinamici te obnove Hrvatska će se uključiti u pomoć u Ukrajini.